Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav u vijestima televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković provozao se vlakom od Kaštel Starog do Splita. Od iduće sezone tako će svi koji žele autobusom do grada pod Marjanom. Veliki dan za zdravstvo, u rad pušten uređaj za magnetsku rezonanciju 3 Tesla. Klis želi biti grad. Sinoć na tu temu održan okrugli stol. Vožnjom probnog vlaka na relaciji od Kaštel Staroga do Splitske trajektne luke danas je prezentiran projekt kojim se od početka iduće sezone dio prometa planira preusmjeriti u predgrađe Splita na Kopilicu, a na taj način smanjiti nesnosne gužve u centru grada i prilazima trajektnoj luci. Ministar mora, prometa i infrastrukture, predstavnici grada Splita i tvrtki sustava Hrvatskih željeznica kao i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban danas su se našli na potpisivanju niza ugovora te prezentacije zahvata koji će se poduzeti u Kopilici narednih mjeseci kako bi se autobusni kolodvor iz centra Splita premjestio u Kopilicu. Ja evo izražavam zadovoljstvo da sa gradom Splitom, naravno i zahvaljujem gradonačelniku i županu jer suradnja je jako dobra. To je osnovni preduvjet da uspijemo i naravno da i sve naše službe koje rade i u svim našim institucijama budu promptne da se držimo dogovorenih rokova. Tako će na Kopilicu dolaziti i brojni turistički autobusi čiji će se putnici kroz postojeći željeznički tunel vlakovima prevoziti do rive i luke. Uredit će se i nekoliko većih površina za parkiranje automobila. Hrvatske željeznice su za ovu namjenu odredile dvije kompozicije vlakova za regionalni prijevoz sa 167 sjedećih i 175 stajaćih mjesta. Prometovati će svakih 10 do 12 minuta. Ministar Butković je najavio i konačno pokretanje natječaja za izgradnju još nekih važnih prometnica u okruženju. Jedan dio obilaznica oko Omiša će biti ove godine još raspisan natječaj. Tu je direktor Hrvatskih cesta, o tome ćemo sad govoriti kasnije na sastanku. Što se tiče obilaznice ovaj TTS Mravinci, u 2019. raspisujemo natječaj, pripremamo svu dokumentaciju i idemo s tim projektom. Ministar se nije upuštao u predviđanja kada bi mogla u punom profilu biti gotova cesta Trogir-Omiš. Prioritet je Pelješki most. To je veliki projekt, njegova ukupna vrijednost je nekoliko stotina milijuna eura koji završava sa trajektnom lukom. Pripremamo ga za sljedeći operativni program. U ovom operativnom razdoblju, ovom operativnom programu koji je do 2020. udarni hrvatski projekt je bio Pelješki most sa 4 faze, a u ovom drugom operativnom programu će biti taj projekt. Moram reći da je, evo, sutra je otvaranje ponuda već što se tiče tunela Kozjak i cijele te dionice za noveliranje projektne dokumentacije, izradu studije. Ja se nadam da ćemo i dalje na ovim mjesečnim sastancima pratiti dinamiku. Za sada se ona drži upravo onako kako je dogovorena na prvom sastanku i kroz 18 mjeseci imati građevinsku dozvolu za tu izuzetno važnu dionicu i kao drugi ulaz u grad Split, kao rasterećenje i kao bržu komunikaciju s aerodromom, ali isto tako povezana i s ovim metrom o kojem je gradonačelnik grada Splita govorio, jer svi moramo poraditi na što višem angažiranju hrvatskih željeznica u prijevozu putnika, pa tako smo i mi, ako se sjećate, u županiji donijeli odluku o besplatnom financiranju studenata. Direktor, odnosno predsjednik uprave željeznice me izvijestio da je višestruko povećan od kad smo uveli tu mjeru prijevoz studenata do Zagreba, što nam posebno veseli i što ćemo u prvom rebalansu morati povećati stavku koju smo planirali za to. Novi autobusni kolodvor na Kopilici će imati jednak broj perona kao i onaj u gradu, njih 19. Uredit će se 4 parkirališna prostora za turističke autobuse, osobne automobile i taksije, a rekonstruirat će se dio pristupnih cesta te jedna od zgrada na privremenom kolodvoru. Preseljenje glavnog autobusnog i željezničkog kolodvora u Kopilicu dio je dugoročnih splitskih planova, a rješenje za iduću sezonu naziva se privremenim jer će tek početkom sljedeće godine biti predstavljen master plan za ovu veliku investiciju. U Splitu je danas svečano pušten u rad novi magnetski uređaj 3 Tesla koji će značajno doprinijeti kvaliteti zdravstvene usluge na području cijele Dalmacije. Prvi je ovo takav uređaj u ovom dijelu Hrvatske.
Veliki dan za hrvatsko zdravstvo. Magnetski uređaj 3 Tesla danas je dostupan i pacijentima izvan Zagreba. Uređaj omogućava najnapredniju dijagnostičku sliku, a posjeduje i niz drugih prednosti. Karakteristike tog uređaja su da svojom vrhunskom tehnologijom omogućava najprije puno bolju rezoluciju slike. Što to znači? Da sada vidimo i detalje koje sa prijašnjim uređajima nismo vidjeli. To je posebno važno kod bolesti živčanog sustava, kod bolesti mozga. Važno je kod onkoloških pacijenata gdje ćemo u posebnih skupina pacijenata moći sada vidjeti detalje puno ranije, a time zapravo postaviti ranije dijagnozu i omogućiti i raniju uspješniju terapiju. Magnetski uređaj 3 Tesla maksimalno skraćuje boravak pacijenta u aparatu, a tim omogućuje i veću ugodu pacijentima. Pa vidite, sve ono što radimo, radimo na dobrobit naših bolesnika. Ja mislim da je prvenstveno to za bolesnike. Ja sam i danas prilikom otvaranja rekao da je Poliklinika Medical suradna ustanova KBC-a Split i da na opće zadovoljstvo svih pacijenata dobro surađujemo. Nadam se da će ta suradnja biti i dalje, a ovdje sad govorim u ime KBC-a Split kao izaslanik ravnatelja koji je nažalost danas priječen nazočiti ovdje jer je po drugim obvezama, ali suradnja će se nastaviti i pacijenti će sigurno biti zadovoljni sa pruženim uslugama jer tu postoje ljudi koji znaju taj posao raditi. Veliki je ovo iskorak u zdravstvenoj skrbi koji će posredno poboljšati zdravstvene usluge na način da će omogućiti edukaciju djelatnika i studenata, ali i znanstvena istraživanja u području mozga i bolesti živčanog sustava. Pa naš interes u Splitu na Medicinskom fakultetu je da naši studenti vide ono najbolje što postoji u ovom času i to ne samo u Splitu nego u čitavoj Hrvatskoj. Dakle, neki standardi izvrsnosti koje smo postavili su doveli ovaj fakultet do visokih razina. Dobro ocijenjen fakultet, sveučilište jako dobro rangirano. Primjer je recimo i studij dentalne medicine gdje koristimo i privatne ordinacije da bi naši studenti vidjeli ono što najbolje mogu vidjeti, što ih čeka sutra kad diplomiraju, najviši standardi koji postoje u struci. To nam je cilj ovdje. I ako napravimo takvu suradnju, bit ćemo jako zadovoljni. Vrijednost ovog uređaja je 3 milijuna eura, a pretraga za sada nije dostupna pacijentima na crvenu uputnicu. U ovom trenutku mi primamo samo pacijente na plaćanje. Obzirom na ovo što sam rekao da pretraga i traje duže, da je zahtjevnija, zapravo dobije sitne detalje, kompliciranije, stajat će nešto skuplje nego što sa klasičnim magnetom. A što se tiče ugovaranja sa HZZO-om, mi smo naše usluge ponudili Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje i očekujemo s njima sklapanje ugovora, a to će vjerojatno biti početkom sljedeće godine. Prvi ovo magnetski uređaj 3 Tesla u Medical porodici. U siječnju se očekuje još jedan u Zagrebu, a do ljeta i u Rijeci. Trogirski gradonačelnik Ante Bilić primio je mlade Trogirane, učenike osnovnih i srednjih škola koje pohađaju centar izvrsnosti. Gradonačelnik je napomenuo kako je važno poticati nadarene učenike i učiniti sve kako bi jednog dana ostali živjeti i raditi u svome gradu. Sedmero mladih nadarenih Trogirana, polaznika županijskih centara izvrsnosti, primio je gradonačelnik Ante Bilić, te im je uručio prigodne nagrade. Prošle godine 5 Trogirana je bilo na jednom od centara izvrsnosti, a ove godine je taj broj narastao na 7. Na ovaj simboličan način htjeli smo dati priznanje za sve što rade, za njihov trud i čestitati na njihovom uspjehu. Drago mi što iz Trogira svake godine ima sve više djece, mislim da ih je lani bilo 5, ove godine 7 i dalje ćemo ih poticati. Ovo je jedan mali simbolični poklon na koji smo ih željeli zahvaliti i potaknuti ih da se i dalje razvijaju, trude, da će to dati rezultate. Vidimo da su svi iz tehničkih znanosti, znamo da je tehnologija budućnosti i razvoja i sigurni smo uz ovakve nadarene učenike i studente u Trogiru da za Trogir i trogirski razvoj neće biti strah. Gradonačelnik Trogira smatra kako je projekt centara izvrsnosti pun pogodak, a postoji ideja da se u narednim godinama nešto slično otvori i u samom gradu. Nadamo se da ćemo krenuti u tome koraku, imamo već i sa županijom i sa novim rektorom Splitskog sveučilišta smo razgovarali o nekim programima koji još u začetku, pa možda ne bi sad detalje iznosio, ali sigurno nam je cilj da potaknemo takve stvari u našem gradu. Pa sigurno je to dobro i da je to, što sam već kazao,
vidimo da se cijeli svijet bazira na tehnološkoj revoluciji koja je u tijeku i da je to budućnost razvoja svakog gospodarstva, ne možemo se bazirati samo na turizmu i ovo je sigurno jedna odlična nadgradnja i nešto na čemu možemo temeljiti našu budućnost. Vijeko Hrabar, maturant je Trogirske srednje škole Ivan Lucić, nakon završenog srednjoškolskog obrazovanja planira upisati medicinu u Splitu, a ove godine pohađa i Centar izvrsnosti iz prirodoslovlja. Imam kombinirano predavanje iz biologije, kemije i fizike svaku subotu ujutro 9 sati, tako da traje otprilike 3 sata i imam priliku vidjeti neke stvari koje inače ne vidimo svakodnevno, naročito kemije i fizike. Dosta imam praktičkih radova. Na Centar izvrsnosti iz matematike ide učenica 7. razreda osnovne škole majstora Radovana Mija Barana. Ide dobro, a to idem već od prošle godine i sad sam i ove godine isto upala. Dolaze nam različiti nastavnici i objašnjamo neke dodatne sadržaje koje naučimo u školi. Jedan od glavnih ciljeva grada je zadržati nadarenu djecu kako bi nakon završenog fakultetskog obrazovanja ostali u Trogiru. Nadamo se da će se stvoriti uvjeti da ostanu u Trogiru i da će se, imamo brodogradilište, ali da će se još pokrenuti industrije koje su moderne industrije za 21. stoljeće i da će sigurno ostati u Trogiru, jer naravno bez mladih ljudi nema ni razvoja ni grada, a već sam glasio po meni turizam i monokultura ne može biti jedini oslonac gospodarstva. Mladoj sedmorki nije problem provesti subotnje jutro u školi kako bi stekli nova znanja i vještine, a sada je na gradovima da omoguće nadarenim učenicima da nakon završenog školovanja ostanu tamo gdje su svoje obrazovanje i stekli. U Klisu je sinoć održan okrugli stol Povijesni grad Klis, prošlost u budućnosti, na kojem se raspravljalo o priznavanju Klisa kao grada. Okrugli stol je održan u sklopu 370. obljetnice oslobođenja povijesnog grada Klisa od turskih osvajača, koji su Klis pod svojom upravom držali punih 110 godina. Klis je oduvijek bio centar srednjovjekovne Hrvatske, rečeno je sinoć na okruglom stolu Povijesni grad Klis, prošlost u budućnosti, stoga je danas od izuzetne važnosti da dobije status grada. Pa je, Kliška tvrđava dobija mjesto da zaslužuje i još čekamo da Klis i općina Klis dobiju mjesto koje zaslužuju. Naime, ova večerašnja rasprava će dati jednu stručnu dimenziju onoga o čemu ja pričam već 4 godine, a to je status grada. Naime, u hrvatskoj povijesti Klis ima izniman značaj i taj značaj trebamo nekako otrgnuti zaboravu. Imam osjećaj da se u glavnim medijima najviše govori o dva razdoblja u ovim prostorima ovdje. Jedan je antika, uvijek govorimo o Dioklecijanu, Saloni, Rimskom carstvu i drugi dio je ovo 41., 45., 91. Međutim, povijest hrvatskog naroda je puno duža. Klis je pojam grada i mora se istaknuti svom bogatom poviješću, mišljenja je konzervator Radoslav Bužančić. Klis je za sada najistočniji poznati burg evropskog tipa koji pokazuje dokle je došla evropska uljudba. I on je zapravo, kad gledamo Hrvatsku povijest, prvi hrvatski grad u pravom smislu te riječi. I mislim da mi sa golemim zakašnjenjem uz našu veliku sramotu tek danas njega možemo proglasiti gradom, makar je on to uvijek bio. I Splitsko-dalmatinska županija svjesna je bogate kulturne baštine koju posjeduje ovaj povijesni grad, stoga županija čini sve kako bi se Klisu vratila titula grada. Ja mogu spomenuti da je upravo Splitsko-dalmatinska županija prva krenula operativno u obnovu Kliške tvrđave. Sjetimo se Providorovog stana, znači Providorov stan je obnovljen uglavnom sredstvima Splitsko-dalmatinske županije i ja bih rekao da je to bio jedan zamašnjak za sve ono što se događa kasnije. I moram naglasiti dobru suradnju i praćenje vizije čelništva općine Klis, a isto mogu spomenuti u ovom kontekstu da je Skupština Splitsko-dalmatinske županije prije 2,5 godine jednoglasno donijela odluku i dala suglasnost za općinu Klis da se preimenuje iz općine u grad. Klišani će posebno pamtiti ovu godinu, godinu koju je Europska unija proglasila godinom kulturne baštine. Naime, 2018. obilježava se i 370. obljetnica oslobođenja Hrvatskog kraljevskog grada Klis od turskih osvajača, koji su Klis pod svojom upravom držali punih 110 godina. U spomen na taj značajni događaj davne 1648. općina Klis nizom je prigodnih aktivnosti obilježila ovu važnu obljetnicu. Vjeruju kako će uskoro slaviti i status grada. Na tom putu Klisu se ne žuri, zaključuje Vetma. Zamjenik splitsko-dalmatinskog župana Luka Brčić nastavio je danas blagdanski obilazak udruga sa područja županije. Evo koga je danas razveselio.
Preko 300.000 kuna donirat će ovih blagdana Splitsko-dalmatinska županija brojnim udrugama i ustanovama. Obilazeći humanitarnu udrugu Ivan Merc u Solinu, zamjenik župana Luka Brčić u društvu pročelnice Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb Dijane Lujetić uvidio je kolike su potrebe. Naime, udruga je ove godine stipendirala 150 učenika i studenata. To je itekako važan sigurno doprinos njihovom studiranju i jedna poruka društvu da ne smijemo biti zatvoreni unutar nekih svojih omeđenosti, već da iziđemo iz sebe, da darujemo ne samo financijski, već i riječi podrške, riječi uvažavanja, i mislim da je to upravo u duhu Božića. U proteklih 10 godina koliko djeluje ova humanitarna udruga, podijeljeno je preko 1750 stipendija u vrijednosti preko 1 milijun eura. Jedan dio njih ide za Afriku, za Kongo, a jedan dobar dio ide za Hrvatsku, dakle za srednjoškolce i studente slabijeg imovinskog stanja po cijeloj Hrvatskoj, dakle ne dijelimo samo u našoj županiji. Tako da evo, nama je radost i zadovoljstvo da možemo drugima pomagati. Brčić i Lujetić potom su posjetili udrugu roditelja s četvero i više djece iz Solina, koja broji 130 članova, od toga 70 djece. Doniranih 10.000 kuna u ovo blagdansko vrijeme itekako će dobro doći. Pa znači nam puno, pogotovo ako velikim obiteljima, znači djeci ćemo omogućiti poklone za Božić, koliko toliko olakšati obitelji, bar donekle, koliko u našoj moći. Malo im uljepšati Božić i... Blagdanski obilazak nastavlja se i dalje narednih dana kako bi se vidjelo kolike su čije potrebe, ali razveselilo brojne štićenike i članove udruga. U Domu kulture Zvonimir sinoć je svečano dodijeljeno 149 stipendija učenicima i studentima s područja grada Solina. Ovisno o kategoriji i prosjeku ocjena, vrijedni će Solinjani mjesečno primati potporu grada u iznosu od 600 do 900 kuna. Od 175 pristiglih zahtjeva za stipendiranjem odobreno njih 153, od toga 20 stipendija učenicima, 133 stipendije studentima. Dio uspješnih studenata je ostvario i državnu stipendiju, te su odustali od gradske. Svaka ona kuna uloženja u njih, siguran sam da će se višestruko vratiti. Evo, još jedan put koristim priliku čestitati svima njima, dobitnicima stipendija, naravno njihovim roditeljima i obiteljima, jer bez njihove potpore to sasvim sigurno ne bi mogli ostvariti. Da je svaka novčana potpora u školskim i studentskim danima dobrodošla, slažu se i stipendisti. Pa znači mi dosta, mislim, dobro dođe svaka pomoć i drago mi je što u mom gradu to postoji, jer postoje općine koje to ne daju. A za mene ovo, kao što ste već rekli, lijepo priznanje da neko nadgradi naš trud tokom cijele godine. Moje osobno mišljenje je da bi svaki redoviti student koji redovito polaže predmete i uči trebao dobiti stipendiju, bilo od grada, bilo od države, no nadam se da će u skoroj budućnosti to možda i biti tako. Visina stipendije za učenike srednjih škola iznosi 600 kuna mjesečno, dok će studenti ovisno o prosjeku ocjena mjesečno dobivati od 600 do 900 kuna. Zamjenik gradonačelnika Ivica Rakušić ovom je prilikom istaknuo kako je grad Solin ponosan i sretan što može nagraditi darovite srednjoškolce i studente, te učenike i studente iz socijalno ugroženih obitelji. A grad je izdvojio gotovo 1 milijun kuna, ali to definitivno nije trošak nego ulaganje. Grad koji nosi epitet grada prijatelja obitelji, grada prijatelja djece, mora imati takvu politiku koja će zadržavati one najbolje od nas u gradu Solinu. Što se tiče visine stipendija, naravno ovisi o prosjeku, naravno između 46 i 49 ta stipendija može biti do 900 kuna. Gradonačelnik Ninčević ovom je prilikom još jednom čestitao stipendistima i kazao kako stipendiju nisu dobili, već zaslužili svojim radom i svom izvrsnošću. Kaštelanski gradski vijećnici su ove godine posljednji put sjeli u vijećničke klupe kako bi izglasali proračun za 2019. godinu s projekcijama za naredne dvije. Proračun je težak oko 160 milijuna kuna, a više zna Tea Paravija. U Kaštelima je održana 12. sjednica gradskog vijeća, ujedno i posljednja ovogodišnja. Na dnevnom redu se našla 41 točka, među njima izglasavanje proračuna za 2019. godinu s projekcijama za 2020. i 2021. godinu. Proračun iznosi oko 160 milijuna kuna, a njegove najvažnije značajke je sažeo gradonačelnik Denis Ivanović.
Dakle, niz programa iznijela pročelnica, evo prije svega bi se možda bazirao na obalu, sad već nadam se tamo kroz drugi i treći mjesec će napokon krenuti ova luka Kaštel Stari, idući tjedan vjerujem da će gradske službe izdati građevinsku dozvolu, također dosta se radi na dokumentaciji proširenja obale prema Kaštel Novome, još jedan projekt obale u Kaštel Kambelovcu, dole bliže prema baletnoj školi, izgradnja mulova, tu smo već pri završetku sa dokumentacijom i evo dosta čekana dokumentacija koja će se sada krenuti raditi je obala u Kaštel Sučurcu, to je doista jedan veliki obuhvat, tu ćemo dosta izgubiti vremena evo, dok ishodimo sve dozvole, dok napravimo kompletnu dokumentaciju i dok dođemo do samih radova. Uz izgradnju obale veliki je naglasak stavljen na sadržaje za najmlađe. To su parkovi, dječja igrališta, pa između ostaloga ide izgradnja jednog novoga parka u Kaštel Lukšiću, dakle prije hotela Palas, i također Dudanov park u Kaštel Kambelovcu koji će se dijelom financirati iz sredstava EU fondova. Dakle, osim što ćemo uređivati park, napravit će se jedan amfiteatar evo, koji će upravo biti financiran iz EU fondova i niz ulica koje će se projektirati, neke će se i raditi, evo Polinovac će se završiti u idućoj godini, odmah idemo u izradu dokumentacije puta Svetog Lucije u Kaštel Stafiliću, ulica Grgura Ninskog, to je ova ulica granica Kaštel Staroga, Kaštel Novog. U idućoj godini kreće izgradnja vodospreme 2 u Rudinama. Dokumentacija je završena, ovih dana će se predati za građevinsku dozvolu, vjerujem kroz prvi mjesec da će ona biti izdana, onda se raspisuju natječaj za radove i također dosta vodoopskrbe na području Raduna i Rudina, ove ulice koje do sada nisu bile obuhvaćene, a i projekt evo, koji ulazi u treću godinu izgradnje vodoopskrbe, a ujedno i dijelom kanalizacije u Kaštel Gomilici. Uz rješavanje komunalne infrastrukture, proračun predviđa sredstva za božićnice za nezaposlene i umirovljenike. Također smo izmijenili ovu odluku umirovljenicima za autobusne karte, pa smo im sada povećali broj karata za putovanje u Split i Trogir, što je do sada bilo samo 2 karte, mislim da smo sad išli na 5 ili 6 karata i ova porodiljna naknada za rođenje djeteta, to smo isto također povećali. A evo kako teče podjela božićnica za umirovljenike u ovoj godini. Imaju mirovinu do 2000 kuna, bon od 200 kuna, za one koji imaju od 2 do 4000 kuna, bon od 100 kuna, te za nezaposlene 200 kuna bon. Odlukom gradonačelnika također dodijelit će se korisnicima minimalne zajamčene naknade Centra za socijalnu skrb, bon od 200 kuna. Osim toga, dodijelit će se i pomoć obiteljima poginulih branitelja u iznosu od 500 kuna. U idućoj proračunskoj godini su povećana sredstva koja se izdvajaju za udruge u kulturi. Budući da smo analizom prošle godine utvrdili da oni imaju više dobrih i projekata kojima predstavljaju grad Kaštela nego što smo mi predvidjeli, zato smo ove godine povećali taj iznos na 2 milijuna kuna koji će se raspodijeliti na natječaju. Gradsko vijeće donijelo i odluku o osnivanju javne ustanove vatrogasne postrojbe grada Kaštela. Ova odluka današnja izražava našu voljnost da želimo imati javnu vatrogasnu postrojbu, ona se neće još osnovati uskoro, ali želimo sudjelovati u reorganizaciji sustava civilne zaštite na razini države koja se upravo događa, a mogli smo vidjeti i na posljednjoj sjednici Vlade da se upućuje u hitnu saborsku proceduru zakon o reorganizaciji raznih državnih institucija, odnosno gdje se formira nova zapovjedna odgovornost za vatrogastvo i nadamo se da će tu po prvi put država imati direktna sredstva koja će ulagati u vatrogastvo, odnosno da će financirati te javne vatrogasne postrojbe. Podići će to vatrogastvo Kaštela na jednu višu razinu, a u reorganizaciji će se i dalje njegovati dobrovoljno vatrogastvo. U dvorani Centra za kulturu u Korčuli kulturna antropologinja Sonja Leboš premijerno je predstavila novi korak u istraživanjima unutar projekta Kinematografija jadranskih otoka, virtualnu izložbu pod naslovom Život jadranskih otoka okom kamere. Kinematografija otoka jedan je od aspekata programske linije Povijest suvremenosti koju provodi Siva zona, prostor suvremene i medijske umjetnosti iz Korčule, kazala je na predavanju Sonja Leboš. Posjetitelji su pažnjom i uzdahom gledali filmove Moreška, Rudolf Sremec, 1957, Ljudi, Godine more, Zlatko Sudović, Branka Belana, Tunolovci i Ribari s Jadrana,
oba iz 1948. godine. Otok Čovjek Krš Branka Marjanovića iz 1982. Mediteranski prozori iz 1960. i film Branka Marjanovića Ribari se susreću na Avđanu iz 1968. Autorica projekta Sonja Leboš najviše je prostora dala fotogramima iz filmova Bura i Ljudi, Godine more, jer njihove poetike snažnom bliskošću progovaraju o suživotu ljudi i mora. Iz toga razloga povezala ih je sa moćnim dijelom Vittoria De Sette, koji je za razliku od naših autora, koji to jednako zaslužuju, svjetski priznati filmski lirik mediteranskog kruga. Završetkom projekcija posjetitelji su razgovarali sa Sonjom Leboš. Posebno oduševljenje izrazio je Todor Darko Lozica, koji je za vrijeme snimanja filma Moreška iz 1957. bio i sam sudionik Moreške. Ispričao je za nova istraživanja i njegov prvi nastup iz 1949. a i danas u 80. godini života Darko je aktivni moreškant u ulozi bijeloga barjaktara. U kinu Sveti Juraj u Kaštel Sučurcu je prikazan dokumentarno igrani film Glavu dole, ruke na leđa sa svjedočanstvima o paklu srpskih logora. Posljednji dani borbe za Vukovar, ubijanje ili zarobljavanje hrvatskih branitelja i civila te njihovo odvođenje u logore u Srbiji kao i tortura i mučenje koje su uslijedili prikazano je u Kaštel Sučurcu kroz dokumentarno igrani film Glavu dole, ruke na leđa. Ovaj potresan film još je jedno djelo autora Stipe Majića, a u igranom dijelu filma sudjeluju Slaven Knezović, Marina Ređepović, Ivano Žeković, Joško Ševo, Robert Ugrina i Roko Protić. Godinu i pol dana smo radili na ovom filmu i sljedeći naš projekt će biti o pilotima koji su iz Osijeka, koji su poljoprivrednim avionima slali pomoć za Vukovarsku bolnicu. I film se zove Iznad svih i njega upravo sada završavamo isto i bit će premijerno prikazan za Uskrs sljedeće godine. Projekciju je organizirala Udruga hrvatskih veterana Domovinskog rata Kaštela u suradnji s gradom Kaštela. Kaštelanskoj projekciji filma su nazočili i čelnici grada, ali i vukovarski branitelji. Nastavlja se suradnja, izrazita želja je bila i u dogovoru sa gospodinom Majićem sam izrazio želju da prva projekcija poslije Zagreba i Vukovara bude u Kaštelima, da im se na neki način zahvalim za sve ove godine koje pomažu Vukovar. Stvarno jako emotivan, potresan film, nije tako pitak i gladak jer je teška tema, ali je za svaku pohvalu. Drago mi je da je napokon taj film počeo se prikazivati i da ga vide ljudi, da se upozna javnost i ona mlađa, da se zna što se događalo u Domovinskom ratu. Film je za svaku pohvalu, ali kao što vidite i ja teško izgovaram u ovom momentu nekakve riči, ja sam još uvijek pod dojmom toga, te strahote što se dogodilo naše branitelje. Nakon projekcije na pozornicu su se popeli i vukovarski branitelji, a Kaštelani su ih pozdravili gromoglasnim pljeskom. I još jednom za kraj podsjetimo na vijesti dana. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković provozao se vlakom od Kaštel Starog do Splita. Od iduće sezone tako će svi koji žele autobusom do grada pod Marjanom. Veliki dan za zdravstvo, u rad pušten uređaj za magnetsku rezonanciju 3 Tesla. Klis želi biti grad. Sinoć na tu temu održan okrugli stol. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Jadran. Ugodan vam ostatak dana uz naš program.